Pa dobro, nije, mi jesmo dugo putovali, ali to nije bio problem. Nije se, vjerujem da se nije vidjelo na pozornici, mi smo došli da odsviramo onako kako uvijek sviramo i kako volimo svirati. Ja mislim da, ajde, vjerujem da smo dobro svirali. Ovaj ambijent ove tvrđave sigurno određuje. Sigurno zadaje neke stvara jednu specifičnu atmosferu, naprosto određuje da se tu nešto mora dogoditi lijepo. Ambijent je prekrasan i svi oni koji dođu vjerojatno osjete tu neku specifiku toga svega i onda još muzika uz to sve zajedno i onda se dogodi to neko lijepo događanje, tako da ima istine u tome da ambijent sa svojim nekim zračenjem i sa muzikom stvara jedan program koji je tako za ljude. Nekako ta generacijska izgleda neka razlika se u ovom prostoru nije primijetila. Došli su i mladi i stari i svi nekako zajedno volili to što se sviralo. To je jedan veliki plus. Ja mislim da ovo već je tradicija, znači ima šanse da postane jako, jako duga. Yeah.